Ima jedna prekrasna slika vezana uz Euharistiju koju je definirao vrlo kratko pater Raniero Cantalamessa, propovjednik papinske kuće, koji je rekao da je Euharistija način koji je Bog izumio da zauvijek ostane s nama. Emanuel, Bog s nama. I ta Euharistija nalazi se u našim pjesmama, a njezina tajna događa se po rukama naših svećenika. Dakle, pjesma o Sveta Gozbo u glasovima je i rukama Zbora mladih župe Svetog Nikole biskupa Čakovec, voditeljice Anja Lovrek i Paula Dobranić. Hvala Zboru iz Čakovca. Bio je ovo izazov prenijeti pjesmu Sveta Gozbo ovako sa srcem, a ovako nježno. Hvala vam od srca.